Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. S nama je danas Ivica Schneider, koordinator akcije Zasadi stablo, ne budi panj za Požeško-slavonsku županiju, koja je upravo uspješno privedena i ovaj put. Evo, gospodine Schneider, dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan. Evo, danas smo sadili na rekreaciji 20 stabala lovor višnje i to je u okviru grada Požege. Njima se zahvaljujemo što su se odazvali i što žele saditi i da ozelenimo naš grad i naše područje, tako da možemo živjeti i biti i u hladu i da imamo ugodu življenja u jednom kvalitetnom prostoru. Recite nam lovor višnje, ovako zanimljivo ime biljke, po čemu je specifično? Lovor višnje je zimzelena biljka, raste grmoliko i može lijepo formirati se u živicu. Ona je vrlo se lako razmnožava i popularna je u okvirima urbanog sadnje. No, ima i svoje himana, to je nije baš, ima otrovnosti u sebi, tako da treba pripaziti na mjesta gdje se sadi ona. Dobro, kako pravilno zasaditi stablo? Malo prije smo evo, objavili video instrukcijski na našim Facebook stranicama, ali možete li to ponoviti i za eter, što je najbitnije? Ovako, imamo tri tipa sadnice. Imamo sadnice golokorijena, sadnice balerane sadnice i sadnice kontejnerske. Sadnice golokorijena, one se jednostavno izvade iz zemlje i kad se izvade iz zemlje, one imaju goli korijen i u transportu i u sadnji mora se jako paziti da nema minus temperature i da nikad se ne osuše. Dakle, između kupnje, dovoženja i sadnje poželjno je da prođu trap, dakle iskopa se jama i unutra se stavi sadnice, zatrpaju se i kreće sadnja. Postoje sadnice, balirane sadnice, one se vade tako da se izvade iz zemlje, dakle sadnice se, biljka se izvadi iz zemlje. Tu se dolaze do oštećenja korijena i zato kod tih sadnica dolazi do šoka presađivanja. Imamo kontejnerske sadnice, to su sadnice koje se nalaze u kontejnerima, u saksijama. Obavezno se moraju saksije izvaditi i stavljati u zemlju. Jako je bitno kod svih tri tipa sadnice dubina sadnje. Dakle, kako je bilo u rasadniku, tako treba biti posađeno. Ako smo iskopali rupu dublje, nije problem. Dakle, treba dublja rupa, ali se mora zatrpati ta rupa. Tako da korijen kad kreće, da se može normalno razvijati u rahloj zemlji. Tako da se mora zatrpati ta rupa, pa se onda stavi sadnica i bitna je ta dubina sadnje, kak je bila u rasadniku, tak treba biti i sada. To se lijepo vidi i kod golog korijena, pogotovo kod kontejnerske sadnice ili balirane sadnice. Drugo je bitan kontakt između zemlje i korijena, tako da korijen, da se stavi zemlja oko korijena i dobro se nagazi. Bitan je kontakt, dakle mora se nagaziti da se može, da korijen može dalje razvijati se. To se radi ili sa nagazom, gazi se sa čizmama ili gazi se nogama oko sadnice i onda se ili se može vodom, obilno zalijevanjem. Također je jako poželjno u urbanom području kao i u agronomiji dodavanje organskog gnojiva, komposta. Kompost, najbolji kompost može ići iz drevo stajski gnoj ili palertirano stajsko gnojivo i tako dalje. Ne smije doći na korijen, dakle može biti sa strane, ne smije doći na korijen. To je isto jako, jako bitno da ne bi korijen spalio, izgorio od prevelike koncentracije gnojiva. To se sve opet zatrpa i na vrhu treba biti rahla zemlja u obliku tanjura, tako kad kiša pada da se uljeva u sadnicu. To su ti bitni elementi kvalitetne sadnje. Recite nam, važno je i godišnje doba u kojem se sadi. U malo prijašnjem razgovoru rekli ste da je jesensko vrijeme najidealnije, evo zbog čega? Ovako, sadnice se sade kad je u fazi mirovanja, dakle od jeseni do proljeća. Puno bolje je jesenska sadnja jer preko zime dolazi do obilnih kiša i korijen raste, dakle on neprekidno raste i razvija se i ako u jesen posadimo, on će razviti korijenove dlačice i natopit će se sa vodom. Dok u proljeće, proljetne sadnje, pogotovo ove godine kad su, ako smo sadili u proljeće, mogle doći do problema jer je odmah naišla suša i onda moramo obilno zalijevati jer se korijen nije prilagodio novim uvjetima. Dakle, u ovim klimatskim scenarijima puno bolje i kvalitetnije jesenska sadnja nego proljetna.
Evo, osvrnemo se malo na kampanju Za sadi stablo ne budi panj. Koliko dugo traje i tko sve sudjeluje u njoj? To je kampanja na nivou cijele Hrvatske, dakle od Dalmacije, Dubrovnika, Varaždin, Požega, Osijek, koje god prijavio se, sudjeluje, mogu sudjelovati. Od škole, vrtiće, gradovi, općine, udruge, dakle svi građani koji žele sudjelovati, oni imaju mogućnost sudjelovanja u toj kampanji. Recite nam koliko su naši sugrađani iz Požeško-slavonske županije ljudi, koliko se rado odazivaju ovakvim akcijama, koliko su, ajmo reći, ekološki osviješteni. Pa evo, imali smo sad sadnju, odazvalo se dobar broj ljudi, zasadili smo vrlo brzo 20 lovor višnji, dakle to je išlo brzo i efikasno. Dakle, odazivaju se ljudi, žele ići. Recite nam, što mislite, ima li u Požegi dovoljno stabala? Stabala, da li ima dovoljno? Uvijek može biti više. Uvijek ima prostora da se posadi još više i treba što češće, što više posaditi, pa makar poslije kad se uvidi da imamo previše, može se to i micati. Ali ako stavimo jedno stablo, moram računati da kad sunce upekne, to mlado stablo nije prilagođeno na takvu jako sunčavu svjetlost, a kad se posadi ispod stabla, dakle kad je već postojeći park, pa sadimo mlade stabla prorijedi parka, onda oni se puno bolje primaju i razvijaju, a onda stara stabla može omizati. Dakle, trebamo ponašati šumu. Recite nam, evo sad ovaj primjer, lovor višnja, koliko treba tom grmolikom drvetu da izraste? Ovako, brzina rasta, intenzitet rasta ovisi o njegi. Ako mi ostavimo takvu sadnicu uopće ne dirnu to, da li će se ona primiti ili neće primiti? Ako mi nju njegujemo, dakle ako mi dodajemo još organsko gnojivo, kompostnu juhu, zaljevamo, njegujemo, pazimo, okopavamo, stavljamo malč, dakle elemente da voda iz zemlje ne izlazi van, onda će ona puno brže i puno kvalitetnije se rasti i razvijati se. Što bi poručili ljudima zašto da se odazovu na ove vaše buduće kampanje kojih će, vjerujem, biti još dosta? Prvenstveno trebamo stvoriti masu, jednu želju da sadimo, da živimo u jednom ekološkom okruženju. Dakle, nije to samo posadi stablo. To je jedan sociološki aspekt kada svaki čovjek koji zasadi njeguje, pazi i mazi da se to razvija. To je jedan psihološko-sociološki aspekt. Ostoga poznato je svima i znanstveni radovi to potvrđuju. Rad u vrtu, rad sa biljkama vrše psihičko rasterećenje i omogućuju kao psihoterapija. Dakle, što više ljudi se u to uključi, što više raditi sa biljkama, bit ćemo i psihički i fizički zdraviji. Dobro, a kao što i znamo, osim hlada koje nam biljke daju i tog ljepota zelenila, one imaju naravno i svoju bitnu biološku funkciju. Apsolutno, vrlo, vrlo veliku biološku funkciju. Oni uzimaju ugljični dioksid iz atmosfere i uzimaju vodu iz tla i stvaraju organsku tvar, oslobađaju kisik koji mi udišemo. Dakle, mi smo u vrlo bliskoj simbiozi, odnosno kontaktu sa tim biljkama. Mi bez biljaka ne možemo živjeti. Ostoga, biljke nam daju hranu. Možemo sad nabrajati hrpetinu biljaka od kojih mi možemo normalno konzumirati hranu. Od kupusa, kelja, jabuke, kruške, šljive, trešnje, višnje, maline, kupine, ribi, zla, ogroza. Dakle, jako puno biljaka mi konzumiramo da bi mogli normalno živjeti i funkcionirati. Dakle, trebamo te biljke uzgajati da budemo svjesni, a ne kratčiti. I recite nam za kraj, ova kampanja se vjerojatno nastavlja, koji su vam planovi, kada će biti sljedeća? Iduće godine u jesen će, nadam se, biti sljedeća kampanja. Najprije trebamo ovu završiti. Eto, želimo vam sreću u ovoj hvale vrijednoj akciji i hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala i vama. S nama je predsjednica udruge Opidum, Sanja Stojanović, udruge koja se vrlo često odazove akciji Zasadi stablo, ne budi panj. Gospođo Stojanović, dobrodošli na Radio Laganini FM. Dobar dan, pozdrav svima. Evo, recite, koji je ovo put da se vaša udruga odazvala ovoj hvale vrijednoj akciji? Evo, mi smo se drugu godinu uključili u ovu inicijativu. Prošle godine smo sudjelovali u proljetnoj i u jesenskoj sadnji. Ove godine je bila samo jesenska akcija. Evo, odlučili smo da ni ove godine ne želimo biti panjevi i podržavamo ovu hvalevrijednu inicijativu.
Budući da ste vi udruga prvenstveno namijenjena mladima, što bi poručili ovim putem mladima, zašto je bitno odazvati se ovakvim akcijama, a zašto su nam stabla bitna? Zelenilo, priroda, stabla, to su naša budućnost. Bez njih ne možemo ni opstati, jel da, u ovom svijetu. Danas smo svjedoci toga da se pogotovo u urbanim gradskim površinama sve više smanjuju te zelene površine i zato je bitno da educiramo mlade ljude i gradimo im nekakvu svijest o bitnosti upravo zelenila i da bez toga, kao što sam već i rekla, nema nekakve zdrave budućnosti. Eto, svaka vam čast na sudjelovanju u ovoj hvale vrijednoj akciji i hvala na razgovoru. Hvala, evo, nadamo se da ćemo se iduće godine vidjeti. Pozdrav! Bilo je to sve u današnjoj emisiji. Emisiju vodio i realizirao Tomislav Milanović. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom. Zelene minute na Laganini FM-u.